Puno je otvorenih pitanja u ovom trenutku, neka od njih analizirat ćemo svojom sljedećom gošćom. To je bivša premijerka, bivša šefica HDZ-a Jadranka Kosor. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan. Posljednji put smo razgovarali u trenutku kada je Zoran Milanović krenuo na ovo putešestvije. Vi ste rekli da poprilično riskira i igra vabank. Sada smo gotovo na cilju tog putovanja. Jeste li promijenili stav? Mislite li da Milanović uspijeva ostvariti ono što priželjkuje ili možda riskira i više nego što je mislio? On svakako i dalje igra vabank, dakle on i dalje igra igru u kojoj može dobiti, ali uz velike napore, ali može i mislim puno toga u političkom smislu izgubiti. Dakle, bila su ona iznenađenja oko najave da će trčati za premijersko mjesto. U tom trenutku mnogi od nas su mislili da će dati ostavku na mjesto predsjednika Republike Hrvatske i da će onda na čelu koalicije Rijeke Pravde ići u tu trku i da je to učinio, moje mišljenje, da bi situacija u ovom trenutku bila puno jasnija. Dakle, neću ići dalje od toga, neću se nikako u ovom našem razgovoru nikako osvrtati na sve ove dosadašnje ankete i po izbornim jedinicama. Mislim da bi to bilo jako, jako nezahvalno s obzirom i na neke prethodne izbore i predviđanja i tako dalje. U svakom slučaju, njegov ulazak u utrku jest osvježio ovu lijevu koaliciju, ali je pitanje hoće li to biti dovoljno i hoće li to, a mislim da je to bila prvotna ideja Zorana Milanovića, izvući mnoge od birača koji nisu izlazili na prošlim izborima. Sjetimo se 2020. više nego skromni 46%, nešto više od 46% birača izašlo. Dakle, prvotna ideja je sigurno bila Zorana Milanovića da na birališta izađe nakon te njegove obnjave, nakon što se počelo nešto komešati u tom učmalom političkom prostoru, nakon što su neki ljudi dobili neku novu nadu, oni koji se zalažu za borbu protiv korupcije, kriminala itd. U međuvremenu čini mi se da je taj, dakle kad bi se to dogodilo i kad bi izašlo 65-70%, onda bi sigurno ta utrka bila jako, jako neizvjesna do samoga kraja sa velikom mogućnošću da ta lijeva koalicija dobije nešto više mandata na izborima, ne govorim o koalicijama poslije toga. U ovom trenutku kao da se sve, oprostite, kao da se sve nekako ispuhalo. Ja mislim da recimo da je gospodin Milanović pogriješio što se dao uključiti u ovu igru i raspravu oko krava, što je naravno u drugi plan stavilo sve ono o čemu je on to prvotno htio govoriti. Upravo sam se to sljedeće htio pitati. Ivan Turudić je odahnuo, čini mi se, posljednjih dana. Površni promatrač možda i zaboravi na njega, osim ako se stvari ne promijene posljednjih dana kampanje. Zabavljamo se sa kravicama koje odbijaju hranu koju im daje Oleg Butković, ali je li Andrej Plenković tu najveći dobitnik u toj situaciji u kojoj Milanović pristaje na proksi obračun sa ministrom iz Novog Vinodolskog? Je, i sigurno da ga predsjednik stranke u tome i podupire. Mislim da je to naravno i dogovorena i smišljena taktika, što je sve legitimno budući da se radi o velikoj bitki. Nemojmo zaboraviti, i Plenković je ovdje u velikoj bitki, možda bitki života, bez obzira što je on bio dva mandata premijer, jer ako bi on isto igra igru na sve ili ništa, ako bi sad izgubio izbore, onda bi vjerojatno izgubio i unutar stranačke izbore. Tako da u ovoj priči ima svega toga. Ima, neki su ne analitičari, nego poznavatelji vidjeli ovdje i moguće neko pozicioniranje nekih njegovih suradnika za buduće izbore u stranci. Nemojmo zaboraviti, 6 mjeseci, čini mi se, nakon izbora parlamentarnih idu ti unutar stranački izbori. Dakle, ako bi sad izgubio... Koga tu mislite prije svega od ljudi koji se pokušavaju pozicionirati unutar HDZ-a? Svi ovi koji su sada u prvim bojnim i borbenim redovima, neću ih pojedinačno nabrajati zato što ih ima onih koji igraju više otvoreno jer su nervozni pomalo, a ima i onih koji igraju iza kulisa, ali vidjet će se to apsolutno i vrlo brzo. Dakle, s jedne strane cijelo vrijeme postoji u javnosti ta priča o tome da je HDZ apsolutno monolitan, tu nema definitivno nikakvih disonantnih tonova, što nije točno. To je velika stranka, uvijek je bilo disonantnih tonova, uvijek je bilo onih koji nisu zadovoljni politikom vodstva stranke, pa i sada u ostalom Karamarko koji je bio ugledan gost, dakle osobni gost Andreja Plenkovića na ovom velikom saboru, njihovom Lisinsku, je poslije toga dao izjavu da on zapravo nezadovoljan načinom na koje vodstvo vodi stranku. Dakle, on kao ugledan član HDZ-a sasvim sigurno nije to govorio sasvim u svoje ime, pa se evo vidimo i on na neki način uključuje u ovu kampanju s objavama o gospođi Orešković i tako dalje i tako dalje. Ono što se sada čini kad se čovjek malo odmakne sa strane i kad se odmakne od ove rasprave predsjednika države, evo s političarem koji je sam za sebe izjavio, ako se dobro sjećam, parafraziram, da je ograničenih mogućnosti, sposobnosti političkih. Osrednjih. Dakle, mislim da je to bila greška, ali ono što je puno bitnije vidjeti sada iz daleka, dakle svi oni koji su se kleli da žele skinuti HDZ s vlasti, sad zapravo se nastoje natjecati u tome tko će više vjerodostojno dokazati da neće s onim drugima iz opozicije. Dakle, opet opozicija sama sebi ili granu na kojoj sjedi, jer mnogi pogrešno misle ako udare na one druge iz opozicije da će privući nešto više glasača sebi, međutim to se neće dogoditi i zato će biti više nego zanimljivo vidjeti konačne rezultate i vidjeti tko je od mogućih zastupnika budućih opozicije sa svih strana moguć preletač u krilo Andreja Plenkovića. On će sasvim sigurno tu igrati brzo, on ima u tom smislu velikog iskustva i igrat će se i u toj izbornoj noći i moguće je da presudan je tu Domovinski pokret, to je definitivno. Hoće li oni svi zajedno ili će jedan dio pretrčati, to je za sad teško za reći, ali je vrlo moguće da upravo o tome sve ovisi i onda naravno sa zastupnicima pripadnika manjina bi HDZ po svemu sudeći imao skoro pa dovoljno i onda se tu i tamo još može vrlo ovako netko naći tko će priskočiti u pomoć i tako brzo formirati vladu i tako doći do 76. Znači, ja mislim da moje procjene su da će ta trgovina koja nije uvijek nemoralna i ne mora biti uvijek nemoralna, ali jest trgovina, da nastojite privući one koji nisu bili takozvani vaši, biti veća nego ikada u ovoj izbornoj noći i da će ovi izbori biti prava poslastica za buduće prave političke analitičare koji će sve ovo uzeti u obzir, sve ovo staviti na stol i napraviti jednu posebnu analizu o stanju u Hrvatskoj. Vrlo će biti interesantno promatrati, s time da čini mi se, ako je Andrej Plenković nešto životno naučio i iskustveno do sada, onda je to da ova minimalna većina sa 76 ruku koja se temelji na slabim mikropartnerima je zapravo dugotrajno najčvršća većina, naprosto zbog toga što ovi mikropartneri koje Bandić znao zvati žetonima, a Plenković im tepa da su to ljudi koji su se predomislili, su ljudi upitne političke budućnosti koji su spremni napraviti sve da onda, čini mi se, takav četvrogodišnji mandat ispucaju u potpunosti. Tako je. I to je zapravo onda najbolje ulaganje i zaista se pokazalo, evo zapravo i u prošlom i pretprošlom mandatu, Dakle, ono pretprošlom, sjetimo se, njega su već svi zaboravili, kad Plenković tjera Mostove ministre iz vlade i kad tu su već u pričuvi uskaču HNS-ovi koji su se borili na SDP-ovim listama, pljuvali u kampanji po HDZ-u i po Plenkoviću, onda tu uskaču i postaju ono partneri forever, dakle ono ljubav do groba i preko groba, i tako zapravo varaju birače, ali se birači se ne bune. Birači ponovo izlaze 2020. i birači su benevolentni. Mislim da je Plenković jako dobro procijenio sa svim ovim velikim darovima, ukupno velikim kad se govori o novcima, zahvaljujući naravno i europskom novcu, dobro procijenio da se ide u tu podjelu svega i svima pomalo, upravo sada. To je očito bio dugoročan plan. Ja sam to predviđala puno prije, govorila da će izbori biti puno prije nego što mnogi misle. Evo, to se sada ostvaruje, jer će mnogi ljudi ipak izaći i reći, a gledajte, ipak smo dobili nešto. Vidjela sam jednu gospođu neki dan koja je dobila, ne znam, 13 eura ili tako nešto povećanja mirovine, ona je zadovoljna, ona kaže, eto, dobila sam, lijepo je to, i ona zna za koga će glasati. Tako da samo veliki izlazak, povećani izlazak, ja mislim da iz sadašnjeg kuta gledanja bi možda stvorio neku kritičnu masu ljudi koja bi se okupila glasajući oko jednog cilja, a to je borba za pravnu državu, vladavinu prava. Dobro ste malo prije rekli, izbor gospodina novog glavnog državnog odvjetnika, njegovi nastupi u Saboru, sve ove činjenice koje poznajem potpuno su iščilile iz ove kampanje. To je nešto što zapravo se ne spominje, nema sučeljavanja jer se Plenković ne želi sučeliti sa sitneži. Ja sam očekivala i od ovih stranaka koje su istaknule svoje kandidate, takozvani za premijera, iako ovo nisu izbori za premijera, nego za parlamentarnu većinu, što se svi oni koji su se zapravo istaknuli kao budući premijeri, premijerski kandidati, ne zovu svaki dan Andreja Plenkovića na sučeljavanje. Naravno da se on ne bi odazvao, ali to bi uvijek otvaralo to ponovo i ponovo pitanje. A samo da ne zaboravim, vratila bi se na ove opaske danas i vraćanje u prošlost predsjednika Republike oko ovih afera, pogotovo oko ove afere vezano za INA-u. Ako se sjećate, a vi ćete se sigurno dobro sjetiti jer ste vrlo analitični, u vrijeme kad je izbila ta afera i u vrijeme kad se o tome brujalo, pa i u vrijeme, evo, kad su svjedočili neki na povjerenstvu, spominjali ste gospodina Majera, gospodin predsjednik je bio vrlo suzdržan i nije zabadao političke škare u otvorenu političku ranu. Tako je, Milanović nije previše trošio glasa niti recimo oko afere Borg, a i nje se sad počeo prisjećati kao da procjenjuje da je sad trenutak gdje može eventualno poentirati, možda i zato što je on svjestan da mu je potreban još neki zalet na kraju ove kampanje. Mislite li da će pokušati napraviti nešto više? Naime, pitam vas to zato što su u kuloarima u Zagrebu doista već neko vrijeme neki spekulirali da bi Milanović mogao posljednji trenutak ipak dati ostavku naprosto zato da izazove nekakav dodatni šok. Mislite li da će tražiti neku vrstu šoka u nedjelju ili u ponedjeljak? Mislite u smislu davanja ostavke u tim zadnjim satima? Očito ostavka neće biti, ali ima li on možda u svom arsenalu neko iznenađenje za glasače kojim bi ih možda mogao pokušati prodrmati još u nedjelju ili ponedjeljak? Da, možda samo s nekom vrstom objave javno nekog podatka, nečeg o čemu on ima saznanja ili tako nešto, ali to je, čini mi se, prekasno. Međutim, davanje ostavke, o čemu se špekuliralo i ovih dana, odnosno jučer, vidjeli smo i danas, još ujutro, mislim da to zaista nije nije imao na pameti, zato što on dobro zna da bi to izazvalo potpuni kaos, zato što davanje njegove ostavke bi značilo da onda tu ulogu mora preuzeti predsjednik Sabora. Predsjednik Sabor je prvi na listi, onda svi drugi potpredsjednici Sabora su također na listama ili prvi ili na nekom drugom mjestu, tako da to jednostavno ne bi dolazilo u obzir i zapravo bismo došli onda u situaciju da nema tko dati mandat onome tko prikupi 76 potpisa za sastavljanje vlade. Dakle, da ne bi imali nikoga u državi tko bi mogao dati mandat budućem mandataru. A to sigurno da predsjednik države ne bi htio izazvati tu vrstu kaosa. On s pravom spominje ovu činjenicu da se recimo kao predsjednik države sad može kandidirati za Europski parlament, da to zakon koji je donesen u moje premijersko vrijeme 2010. za izbore za Europski parlament to omogućava, pa bi onda analogno tome bilo logično da se može kandidirati i na ovim izborima kao kandidat, ali budući da ono što stoji u Ustavu većina tumači kao činjenicu u kojoj on mora brinuti i dalje o usklađenom djelovanju institucija, pa to ne bi mogao. On je sada neka vrsta paralelnog vlaka koji vozi uz ovu predizbornu kampanju. I u ovoj maloj analizi samo bih još, da ne zaboravim, htjela spomenuti nešto što je jako zanimljivo, što se eventualno može dogoditi, a nitko ne spominje 11. izbornu jedinicu, dakle dijasporu, gdje kao što smo vidjeli gospodin Česić je sastavio jednu jako, jako zanimljivu i po mom mišljenju jako snažnu listu, uz njega su tu još neki generali koji se eto isprije prikrajka prijeti da će tamo uzeti jedan ili dva mandata, što bi zaista bilo neviđeno do sada. Jasno da su ga izbacili ekspresno iz HDZ-a jer ga je statut izbacio. Statut kaže da netko tko ide na tuđoj listi, a osim HDZ-ove, ne može biti član HDZ-a. Međutim, zanimljivo je na onim prošlim izborima, eto dosta toga, hvala Bogu, pamtim, je moj, nažalost, pokojni prijatelj Čiro Blažević bio na listi Bandićevoj u dijaspori i prošao je naravno cijelu Bosnu i Hercegovinu i bio silno razočaran, znam, meni je o tome pričao, što tamo je dobio minimalno glasova, iako je poznat, iako je cijenjen bio i tako dalje. Ja sam ga upozoravala prije toga da ne mora to raditi jer da neće dobiti uglavnom ništa. Hoću reći tada njega nisu izbacili iz HDZ-a zato što je on bio preugledan, prepoznat i u Hrvatskoj i u svijetu i to onda se ne bi dobro vidjelo, a ne bi ni dobro odjeknulo. A i možda se tada vodstvu nije činilo da su izbori ovako dramatično neizvjesni, pa je možda i to utjecalo na manju nervozu. Ali kad smo već kod taktika i poteza koje možemo očekivati u slučaju recimo da Andrej Plenković ne uspije sastaviti vladajuću većinu, Mario Radić danas u našem programu kaže možda se i HDZ raskoli. Je li to neki scenarij koji bi u slučaju da Andrej Plenković ne uspije sastaviti vladu također možda mogao biti izgledan? Podjela HDZ-ovih zastupnika, kao ono što se dogodilo Bernardićevom SDP-u, odnosno Grbinovom, na ljude koji bi ostali lojalni Plenkoviću i na ljude koji bi pokušali sa nekim novim vodstvom napraviti neki zaokret. Ne, to nije moguće, apsolutno, jer kao što sam malo prije rekla, oni su svi u visokom startu i spremaju se i za unutarstranačke izbore. To nije moguće iz puno razloga. To se samo jednom dogodilo onda nakon onih izbora i kad je HDZ loše stajao nakon smrti predsjednika Tuđmana, i kad je jedan dio zastupnika, gospodin Granić, gospođo Škare Ožbolt, kad su otišli i osnovali DC. Međutim, vidjelo se kasnije da taj eksperiment, taj projekt nije uspio i ovo se neće dogoditi. Ja vas podsjećam na situaciju kad se prije par godina glasalo o Istanbulskoj konvenciji i kad je postojao zapravo velika skupina zastupnika i zastupnica u Hrvatskom saboru u klubu HDZ-a koji su se protivili ratifikaciji Istanbulske konvencije i onda im je šef stranke dopustio da glasaju po savjesti. Jedan dio je glasao po savjesti i glasao je protiv, dakle izravno protiv šefa i protiv šefovog naloga i ništa se onda nije dogodilo. I nakon unutarstranačkih izbora kad je skupina oko Mire Kovača, gospodina Štira i tako dalje išla protiv sadašnjeg predsjednika i skupine oko njega i nakon toga isto tako se, kao što znamo, ništa nije dogodilo. Dakle, neće se ništa tu raskoliti. Mislim da je to isto neka vrsta puštanja balona, da oni koji imaju sada neke rezervne pozicije, već kalkuliraju što će biti nakon izbora, to puštaju kao neku vrstu lijepih balona političkih samo zato da ne vidimo da se u pozadini priprema varijanta A, varijanta B, varijanta C. Meni, s obzirom na sve što se dogodilo proteklih godina, na činjenicu da je gospodin Plenković mogao koalirati i sa HNS-om i sa Vrdoljakom koji je par dana govorio sve najgore o Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nakon što je mogao koalirati sa Sauhom koji je prešao, sa još nekima iz SDP-a koji su otišli, pretrčali u potporu preko Bandića HDZ-u. Nakon što je u ovom mandatu imao dva uskočka optuženika koji su držali tu vladu i napokon ovog ridikuloznog zastupnika čije ime nikad ne spominjem, koji je govorio za Plenkovića da je to hodajuća sotona i da je on patološki lažljivac, to izgovorio u Hrvatskom saboru, njemu u lice, a onda mu je postao najbliži suradnik, uzdanica, koalicijski partner, sjedi mu s desna, a sad mu sjedi i na listama. Dakle, nakon svega toga, meni je potpuno zamislivo da jednog dana, unatoč ovim graktanjima, znate, od nekih iz te desne opozicije, nikada nećemo, ako tamo bude SDSS i tako dalje, meni uopće nije nezamislivo da jednog dana, a sjetimo se svih ekscesa u Vukovaru prije 18. studenog prošle godine, jednog dana neki ljudi iz nekih od tih stranaka desno, koje se percipiraju desno, bacaju vijenac sa Miloradom Popovcem u Dunavu. I za sam kraj htio bih da prokomentiramo još jednu situaciju. Do sad smo se stalno bavili tim scenarijima kojima Andrej Plenković u poslijeizbornom šopingu rješava u posljednji trenutak svoju nevolju. Međutim, što ako se dogodi ovaj drugi scenarij koji zagovara Zoran Milanović, to je ta takozvana vlada nacionalnog spasa. Čuli smo danas ujutro, preciznije nego do sada, uvjete stranke Možemo. Dakle, u situaciju u kojoj lijeva i liberalna oporba ne bi imala dovoljno ruku u Saboru za većinu, Možemo, kaže, podržat ćemo iz Sabora manjinsku vladu SDP-a i njegovih partnera, koju iz Sabora također podržavaju desne stranke, ali uz uvjet da te desne stranke ne ulaze u vladu. Je li to vama izvedivo? Pa, rekla sam malo prije da se sada te opozicijske stranke koje su u kampanji trude što više zapravo dokazati, dokazivati da su svi oni drugi iz te opozicije zapravo puno lošiji i da s njima nikako ne bi. Smisao politike i smisao bavljenja politike, dozvolite da to kažem iz svog iskustva dugovječne političarke koja je bila i opozicijska zastupnica i vladajuća vladajuća zastupnica i ministrica i potpredsjednica vlade, potpredsjednica parlamenta, predsjednica vlade, ministrica obitelji branitelja međugeneracijske solidarnosti, da kažem da je smisao nesudjelovanja u politici, pa onda smisao trčanja za rezultatom u parlamentarnim izborima doći u poziciju biti na vlasti i realizirati svoje projekte, mijenjati državu na bolje, mijenjati institucije za bolje, a to se može jedino i samo kad imaš poziciju moći, kad si tamo gdje je moć i gdje je novac. I naravno uz apsolutno pošteni rad, zauzimanje za demokratske vrijednosti, ustavne vrijednosti. Dakle, to je jedini cilj. I sad, ako to jednom dijelu opozicije nije krajnji cilj, onda dozvolite da kažem da mi je zaista pomalo smiješno da neki već sad sebe pozicioniraju kao one koji će naravno ući pojedinačno u Sabor, moći će tamo puno govoriti, moći će tamo napadati vlast, ali će biti potpuno i apsolutno nemoćni kao što su bili i do sada. Dakle, mislim da je krajnje vrijeme da si nekako poslože te prioritete, da si odgovore na ta pitanja hoće li i želi li biti, jer to je isto odlično, to je najbolja pozicija. Najbolja pozicija ako nisi, odnosno ako ti zaista dobrobit Hrvatske, kako god to patetično zvučalo, nije na prvom mjestu, biti oporbeni zastupnik ili zastupnica, govoriti bezgranično, svađati se sa onima koji su na vlasti, ukazivati na loše rezultate i propuste, ali nemati ni trunku odgovornosti. Ovo sad isto znači za opozicijske lidere i za sve one opozicijske zastupnike i zastupnice koji će ući u Hrvatski sabor odgovornost. Oni će isto tako nositi prilično teško breme odgovornosti za državu. I zato mislim da, od početka govorim, mislim da je i dalje mislim danas da je pogrešna bila odluka stranke Možemo ili platforme da ne idu u koaliciju sa SDP-om, jer i rekla sam da neću se osvrtati na ova istraživanja, ali samo onako malo kad bacim pogled vidim da će se događati ono što je logično da se događa, da Možemo uzima SDP-u, ako hoćete može to biti i obratno. A ta sinergija koju bi oni imali davno da su se udružili je sinergija koja se ničim ne može nadoknaditi, jer ovo što je SDP širokogrudno stavio u svoju koaliciju takozvane neke male stranke sa zaista dužnim poštovanjem i naklonom svima, ali neke od njih zaista postoje samo na papiru i neke od tih zapravo samo znače samo jednu osobu i samo jednu osobu, recimo konkretno gospođa Orešković koja je dobila zaista i odlične pozicije, evo ako sam dobro zapamtila i poziciju u Europskom parlamentu, odnosno na Europskoj listi, pa i ona, od nje se onda isto očekuje da se jako brzo izjasni zapravo želi li onda ona ući u Hrvatski parlament i onda ako ta lijeva opozicija udospije formirati vladu, ući u vladu i popravljati sve ono zbog čega je bila vrlo kritična u opoziciji. Dakle, sad je vrijeme otkrivanja karata, ali će se jedan dio tih karata skrivati do zadnjeg trenutka. Bitka je vrlo neizvjesna, međutim ne bih više tvrdila da je tako tjesna kao što bi bila da je gospodin Milanović na čelu Rijeka Pravde u pravom smislu formalno na listi, primjerice u prvoj izbornoj jedinici, i da danas ili sutra ili u ponedjeljak gledamo sučeljavanje njega i Andreja Plenkovića na televizijama. Čekamo u ovim okolnostima onda rasplet situacije. Gospođo Kosor, puno vam hvala za danas. Bivša premijerka, bivša šefica HDZ-a analizirala je situaciju uoči izbora 17. travnja. Hvala.